I često puta kažemo, bit će tam na onom svijetu. Doće pravda, kaže, na onom svijetu. Bit će tamo. Braćo, mi smo zaduženi i ovdje za ovaj svijet. Mi smo ovaj svijet prepustili drugim. Lopovima, hrsuzima, ovim ga, onim ga. Kaže, doće tamo pravda. Ne uči nas tako ni Allah ni njegov poslanik. Mi smo zaduženi, kumu li nasi bil qist. Dijelite pravdu, braćo. Ako nema pravde u mojoj i tvojoj kući, a ne ima, mi činimo zulum našim ženama. Naše žene čile je zulum nama. Mi činimo zulum našoj djeci, pogotovo ženskoj, braćo. U 21. stoljeću mi činimo zulum ženskom djetetu. Ne znamo koliki je bereket u njemu. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la